Pozdrav drugari, dobrodošli na novi video. U današnjem videu obradit ćemo jako zanimljivu temu, a to je zelena rezba breskve u nektarine za početnike. Objasnit ćemo kako se to radi, kada se radi i kroz neki praktične primjere pokazat ću u našem stabu kako se to radi. Dakle, zelena rezba breskve u nektarine je agrotehnička mjera koja se provodi po završetku intenzivnog rasta modara. Sa ovom mjerom možemo da krenemo krajem juna pa sve do polovine avgusta. Znači, može iz više navrata da se radi pošto je intenzivan porast. Dakle, breskve i nektarine su voćne vrste koje obilno rađaju i samim tim i obilno daju porast drvne mase, pa ih je potrebno rezati kako na zrevo, odnosno zimska rezba, tako i na zeleno, odnosno ljetna rezba. Zelena rezba breskve ima višestruki značaj. Također, prva stvar koja je pozitivna to što je prosvjetljuje kruna breskve, samim tim uklanjaju se suvišne grane koje smetaju jednim drugima i zasinjuju stavu. Sa zelenom rezbom breskve i u nektarine povoljno učimo na diferenciranje rodnog potencijala za narednu sezonu. Učimo na bolje sazrijevanje dugogodišnjih modara, također to su jednogodišnje grane koje će nam dati rod sljedeće sezone. Isto tako učimo na poboljšanu obojenost plodova, njihovu krupnoću i kvalitet, samim tim učimo također na lakšu zaštitu, pošto je puno lakše i puno jednostavnije zaštititi stablo koje je dobro prosvjetljeno od stabla koje je zgusnuto i koje ima slabu prozračnost i prosvjetljenost. Sada ćemo na nekom primjeru od našem stavu pokazati kako mi režemo naš nektarin. Prva stvar koju moramo reći to je razmeđu ljetnog i zimskog rezanja. Zimsko rezanje je puno takozvano ekstremnije od ljetnog rezanja, a sada da krenemo na prvi primjer. Dakle, prva stvar koju moramo raditi je obići naše stablo i ukloniti one grane koje su oštećene, odnosno koje su suhe. Dakle, prva stvar koju radimo je inspekcijski pregled našega stabla, dakle skidanje onih grana koje su suhe. Sljedeća stvar koju radimo je također inspekcijski pregled našeg stabla i uklanjanje onih grančica koje idu unutra i onih grančica koje nisu dovoljno razvijene. Ovdje vidimo par grančica koje su jako male, rastu unutrašnjost, smanjuju prosvjetljenost i smetaju jedne drugima. Dakle, u ovom rezbu nećemo raditi ništa ekstremno, dakle samo ćemo ukloniti one grane koje idu unutra i one grane koje su preblizu jedno drugom i koje smetaju u našem stablu i njihovom razvoju. Na sljedećem primjeru također vidimo par nekih sitnih grančica koje rastu unutrašnjost i koje smanjuju prozračnost i prosvjetljenost naše krošnje. Dakle, te ćemo grančice odmah ukloniti. Dakle, ljetna rezba breskve i u nektarine je jako jednostavna. Prvi korak je dakle uklanjanje onih suhih grančica, drugi korak je uklanjanje grančica koje idu u unutrašnjost i malih ovih nedovoljno razvijenih grančica koje uzimaju hranjive tvari od naših pravih grančica koje će sljedeće godine dati intenzivan porast. Najvažnija stvar koju radimo kod ljetne rezbe naše breskve je ukidanje, odnosno skidanje ovih grančica, odnosno vrhova breca koje rastu uspravno. To su grane koje imaju veliki potencijal, međutim one rastu uspravno i ostatak nekih naših grančica vuku prema njima, tako da samim tim moramo ukloniti te grane. Ovdje također vidimo da imamo par grančica koje su zbijene, tako da moramo ih prorijediti. Ovdje imamo jednu vodopiju koju ćemo također ukloniti, jer te vodopije na sebi razvijaju druge diferencirane grančice, tako smanjuju naš rodni potencijal za sljedeću sezonu. Ovdje također vidimo jedan modar koji raste na vrhu, koji je jako razvijen, također njega ćemo ukloniti, pošto on ima veliki broj grana na sebi, tako uklanjanje ovoga vrha breskve, povećamo prozračnost naše breskve i smanjit ćemo mogućnost ogoljevanja naše breskve, tako da ove granice koje su ispod će se moći bolje razvijati i imat će više hranjive materije i boje. Dakle, ono što moramo još jednom ponoviti, ljetna rezba breskve i nektarine se razlikuje od zimske rezbe breskve po tome što nije toliko ekstremna kao zimska rezba. Dakle, prva stvar uklanjaju se suhe granice, druga stvar uklanjaju se većinom ove sitne granice koje rastu unutra i treća stvar uklanjaju se većinom vrhovi koji su previše intenzivni, previše bujni, tako da uzmeju hranu našim breskvama. Ovako izgleda naša breskva nakon nekih ljetnih radova, tako da to bi bilo to za ovaj video. Pretplatite na naš kanal i uživajte u sadržaju našeg kanala.